19. travnja 1993. godine u hotelu Albatros održana je prva konstituirajuća sjednica, čime su se Konavle odvojile od Dubrovnika te je nastala općina Konavle. Nakon 25 godina na istom mjestu jučer je održana 25. obljetnica općine. Pa evo, možemo reći, dakle, 90. 92. 91. godina Konavle porušeno, popaljeno, 680 domova izgoreno. Cijela privreda devastirana, gospodarstvo, zračna luka, hoteli, sve. I danas, kad gledamo nakon tih 25 godina, sve obnovljeno. Obnovljeni domovi, obnovljeno gospodarstvo, stopa nezaposlenosti ispod 4%, sad već neže tuda. Evo, ovih dana zgrada Tepa bivša, koja je u derutnom stanju bila već godinama, desetljećima se uređiva i tu će biti jedan novi gospodarski objekat, 80 ljudi novih zaposleni, turizam, perspektivan, sve najbolje možemo reći. Naravno da ima problema. Imamo problema, ali mislim da ćemo ih zajedno sve uspješno riješiti i prebroditi. Osim što se već tradicionalno razvijaju na području turizma, danas su Konavle druga ruralno najrazvijenija općina u Hrvatskoj. Ali često puta ističem jednu stvar koja je uistinu činjenica. Imate Istru koja je isto tako slično razvijena, možda malo bolje u nekim segmentima, neću sad o temu govoriti, a mi u nekim segmentima bolje, koja ima blizinu i Slovenije, ima blizinu i Austrije i Njemačke, svih zapadnih zemalja, pa nas nije značajno prestigla. A mi smo imali devastaciju prostora, imali smo rat i sve smo, Bogu hvala, stigli na vrijeme i sve smo odradili. Mislim da je i snaga u ljudima, u radišnim ljudima, u našim Konavljanima, da se to sve tako dogodilo. Na samoj sjednici načelnik Klasić osvrnuo se i na brojne projekte na području Konavala koji se planiraju ili su u fazi realizacije, kao što su izgradnja škole i vrtića u Cavtatu te revitalizacija Prevlake.